grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen posla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među se tuga dijeli, a u radosti se radost umnaža. Mi smo danas kao župna zajednica osobno radosni, jer smo kao zajednica po zagovoru Blažene Djevice Marije uznesene na nebo povezani sa našim Spasiteljem i svi okupljeni, čiju dobrotu, milost i ljubav svakodnevno doživljavamo. Današnja svetkovina Velike Gospe je patron župe Dolac, majke svih župa Lašvanske doline. Župa Dolac i Gospa Dolačka, najstarije gospino svetište u Lašvanskoj dolini i šire, koje je od svoga početka, a ima od toga 196 godina, izvor milosti, spasenja, utjehe, vjere, nade i ljubavi za sve vjernike, katolike i sve ljude dobre volje. Za 4 godine župa će Dolac, ako Bog da, slaviti 200 godina svoga postojanja. Ovo je mjesto gdje se oplemenjuje i liječi ljudski duh u susretu s Bogom po Mariji. U duhu te radosti sve vas prisutne u ovolikom broju srdačno pozdravljam. Posebno pozdravljam i čestitam današnji patron svim župljanima župe Dolac ma gdje bili, a također pozdravljam i sve vjernike iz drugih župa Lašvanske doline i šire koji su došli da podijele s nama radost i slavlje ovog današnjega dana. Pozdravljam sve naše drage ljude koji uvijek, kažem i nadam se, privremeno žive i rade diljem Europe i svijeta, a koji su danas ovdje zajedno s nama. Pozdravljam svu braću svećenike na čelu s našim gvardijanom Davorom Petrovićem, dekanom prečasnim Markom Mikićem, definitorom naše provincije Dragom Planješom Čarlijem. Pozdravljam našega eks-provincijala Jozu Marinčića. Pozdravljam bogoslove, časne sestre, naše prakarature i vijećnike, naše mlade, ministrante, čitače, naš pjevački zbor i sve vjernike u narodnim noćima. Pozdravljam također predstavnike društveno-političkog i kulturnog života sa svih razina vlasti. Svi smo zajedno u svetom istom slavlju koje slijedi, ujedinjeni u molitvi po zagovoru Blažene Djevice Marije, uznesene na nebo